sebe uspostavio kao kolektiv. I to je doduše bilo i jest uobičajeno relativno umjetničkim formacijama, ali da se umjetnici na neki način grupiraju i djeluju zajedno, ali u ovom kustavsko-kritičarskom miljeu to nije baš bilo uobičajeno i pokazalo se naravno da je u tom nekom organizacijskom i konceptualnom smislu to dobitak, jer se može obaviti više i većih i značajnijih poslova. Tim BHV prakticira jedan pristup umjetnosti koji se već uobičajeno prepoznaje, kvalificira kao politički angažiran pristup umjetnosti, što zapravo naravno znači da se umjetnost teži promatrati u izrazito izravnoj vezi sa širom društveno-političkom stvarnošću. I one to čine naravno sa jednih ideološki eksplicitnih pozicija koje se u današnjem političkom spektru mogu okarakterizirati kao lijeve ili lijevo-liberalne. Zapravo osnovni poučak koji takav pristup podrazumijeva je zapravo razračunavanje sa jednom konvencionalnom, slobodno možemo reći malo građanskom predodžbom da politici u umjetnosti nije mjesto, odnosno da se umjetnosti treba pristupati sa nekih nepolitičkih, apolitičkih, apovijesnih, univerzalnih pozicija. Ja gledam njih kao inovativnu pojavu ne samo na likovnoj, odnosno vizualnoj sceni, nego i šire. One su zapravo doprinijele gradnji civilnog društva, upravo birajući političke teme koje će prikazati kroz kustavsku praksu na političan način. Već i sam naziv njihovog kolektiva, Što, kako i za koga, zapravo otkriva njihov plan i program. I to u vrijeme, dakle ja govorim iz pozicije kustosice koja radi u muzejskoj instituciji, dakle u vrijeme kada muzeji suvremene umjetnosti imaju sve veću i veću moć, zbog sve veće i veće moći koje ima, potencijalne moći koja zauzima suvremena umjetnost, a muzeji se gube jer ne znaju šta će s to moći, događa se sve veći i veći jaz između muzejske publike i onog što muzeji sadržaja muzejskog, one ulaze u taj procjep i točno biraju neuralgične društvene točke. Mislim da je od početka bilo jasno da će one krenuti u jedan dinamični odnos sa međunarodnom scenom i to se pokazalo da je više nego uspješno. Zaista su povezale i afirmirale u krajnjoj liniji hrvatsku suvremenu umjetnost na način da je uspostavljena jedna stalna interakcija između izložbi u inozemstvu na kojima onda one dovode hrvatske umjetnike, ali istovremeno i postavljanjem izložbi, manifestacija, razgovora, okruglih stolova u Zagrebu, u Galeriji Nova, na koje onda dolaze ugledni ili mladi ili nadolazeći umjetnici, teoretičari i svijet. Mislim da je također važno napomenuti da da su one afirmirale jedan pristup kustoskoj praksi koji bismo mogli nazvati istraživačkim. Dakle, ne poštuju neku klasičnu ustaljenu podjelu da se znanstvenici bave istraživanjem umjetnosti, da se muzeji bave čuvanjem umjetnosti, a da galerijska djelatnost i kustosi umjetnost naprosto promoviraju i pokazuju, nego da pače. One stvarima koje izlažu, koje promoviraju, prema njima imaju jedan vrlo akribičan, vrlo studiozan, vrlo istraživački pristup, da pače. One se ne bave u toliko samo suvremenom umjetnošću, one su organizirale čitav niz izložbi i projekata koji se ticao određenih tema iz danas povijesne baštine. Primjerice, organizirale su do danas još uvijek jedinu retrospektivu Vojina Bakića, bavili su se stavom i stanjem spomenika Narodnooslobodilačkog rata, imale su jedan ciklus izložbi koji se bavio poviješću samih izložbi, izložbene prakse na području bivše Jugoslavije itd. itd. Dobro večer i dobrodošli u Tri kulturu. Naše večerašnje gošće su članice kustavskog kolektiva VHV, Ana Dević i Sabina Sadolović. Dobro večer.
Dobro večer. Evo, pogledali smo prilog, je li gode ovi hvalospjevi koje ste čuli na neki način od kolega, a i na koncu i mobiliziranost scene prije nekoliko mjeseci kada je galerija Nova koju vodite bila u situaciju koju znamo da je AGM otkazivao ugovor za vođenje i tako dalje i svi su stali iza vas u tom trenutku. Naravno da je jako lijepo čuti da kolege govore pozitivno o našem radu i to nam puno znači. Pogotovo zato što zbog usmjerenja kojeg čitav program galerije ima, a inače naš rad koji pokušava biti društveno odgovoran, ajmo reći, ali isto tako pokušava inzistirati na tome da zapravo projekti koje radimo otvaraju nekakav novi, drugačiji prostor komunikacije u kojem se, nadamo se, uvijek inzistira na vrijednostima kao što su, na primjer, i solidarnost, zajedništvo, suradnja i tako dalje. Tako da nam je bilo, naravno, puno nam je značilo kada smo shvatili da činjenica, da postoji mogućnost da se zatvori galerija Nova, da to nije samo nešto što se tiče nas kao njenih voditelja, nego da to nešto što su zapravo i čitav niz kolega u gradu osjetio kao ono nekakav širi problem kulturne politike. I nadamo se, naravno, da ih nećemo morati ponovo zvati u pomoć. A koja je sad situacija sa galerijom Nova? Pa trenutno je situacija takva i tu je negdje naša zabrinutost da je prije nekoliko tjedana Gradska skupština izglasala privatizaciju poduzeća AGM koje je do sada upravljalo galerijom Nova. Možda čisto ono neću ići previše u prošlost, ali samo jedna mala opaska kako bi gledatelji mogli razumjeti o čemu se radi. Galerija Nova je osnovana 75. godine i zapravo bila je dio jednog šireg omladinskog centra i kada je socijalističke omladine zapravo i kada je on zatvoren 91. galerija je, mislim, više nekom vrstom inercije pridružena AGM-u kao gradskom poduzeću zato što je bila premala da djeluje kao nekakva ono vlastita institucija koja stoji na svojim nogama. I od tada zapravo je negdje ono jednim dijelom od kad je mi barem vodimo 2003. dok je direktor bio Janislav Šaban i postojala nekakva, možemo reći, stvarna podrška galeriji, ali zadnjih godina kako se kriza intenzivirala, rekla bih da je AGM stvarno imao nekakav jako distancirani odnos prema galeriji i mi stvarno ne znamo šta će se desiti sada kada se AGM privatizira. Mi smo poslale pisma nadležnim institucijama i zapravo čekamo na neku njihovu reakciju jer mislimo da je izuzetno važno da zapravo postoji unutar gradske kulturne politike odgovornost prema tome da jednu instituciju koja je, znači, ono, stvarno već desetljećima tu u gradu u svojim različitim intenzitetima, fazama i tako dalje, da ju zaštitimo i da ono zapravo nekakav proces kao što je privatizacija jednog njenog privremenog upravljača, nadamo se, neće ugroziti njenu budućnost. U uvodnom prilogu smo u pozadini svih ovih izjava gledali u stvari izložbu koja se trenutno tamo održava. 10.000 podvala i 100.000 smicalica, ako sam dobro zapamtio taj dugačak naslov, koja je pak dio većeg međunarodnog festivala koji također radite, koji se zove Meeting Points. Pa možete dati jedan kratak uvod u ova dva koncepta? Meeting Points Festival osnovan je prije jedno 15 godina kao bijenalna manifestacija koja je prvenstveno predstavljala produkciju, uglavnom teatarsku produkciju, sa područja takozvanog arapskog svijeta. U tih posljednjih nekoliko dekada sama manifestacija Meeting Pointsa doživjela je transformaciju, neku vrstu vlastite evolucije, prvotno mišljena zapravo isto kao mjesto, kao što i sam njezin naziv govori, kao mjesto susreta između umjetnika iz arapskog svijeta. Znači, sama ta institucija se mijenjala, možemo reći da je možda najznačajniji skok se upravo desio u Meeting Pointsu 6, protekle godine, kada je Kustos Okvi Envazor napravio seriju zapravo izložbi koje su, iako su još uvijek uključivali neku vrstu teatarskih produkcija sa područja Bliskog istoka, obuhvatili zapravo veliki broj suvremenih umjetnika, baveći se formom nešto između performansa i predavanja, znači u nekom diskurzivnom obliku. Neki naš početni stav s obzirom na ono što radimo već zadnjih 15 godina je da želimo napraviti izložbu i u tom smislu nekako smo taj proces onda koji je već započet sa ranijim izdanjem doveli do neke krajnje usmjerenosti na široko područje takozvanih vizualnih umjetnosti koje onda uključuju
niz različitih istraživanja. I neko naše zapravo glavno polazište kad smo krenuli raditi na projektu je da želimo nastaviti istraživanje, otići korak dalje u odnosu na istraživanja koje smo upravo za taj geografski dio napravili u sklopu Istanbulskog bijenala. Neka druga teza, budući da se izložba i sama priprema za izložbu dešava u vremenu arapskih revolucija, arapskih kontrarevolucija, brojnih protesta u čitavom svijetu, recentne krize kapitalizma i svih otvorenih pitanja koje ona nose, da zapravo ne želimo na taj način posebno uzimati kao neki reprezent samu regiju Bliskog istoka ili takozvanog arapskog svijeta. Radije, umjesto izmišljavanja ili traženja te neke fundamentalne razlike, išli smo za pitanjima što nam je u tom smislu zajedničko i krenuli graditi izložbu, kao i vrlo često u našem radu, sa različitih geografskih, generacijskih pozicija. Jednako tako, za tu izložbu nam je jako puno značio i neki ovaj moment dokumentarnih filmova, općenito filmova. Čitav Meeting Point 7 započeo je u Zagrebu prije nekih desetak dana u Galeriji Nova i nastavlja se tijekom ove godine i tijekom iduće godine serijama istraživačkih izložbi. Već sljedeća stanica Meeting Point 7 dešava se u Antwerpenu 24.10. u Muzeju Muka. Mm-hmm. Malo prije se bila spomenula da su u stvari ova velika istraživanja koje poduzimate u sklopu projekata počela još sa Istanbulskim bijenalem, možda vjerojatno i ranije. Sa kakvim polazištima krećete u takve projekte, obzirom da ipak govorimo o jednoj maloj organizaciji, jednoj freelancerskoj zapravo priči. I sad ne govorim samo o Meeting Pointsu, da li dolazite sa nekom idejom na koji način reprezentirate određeno područje ili jednostavno skenirate scenu i pokušavate izvući iz nje nešto karakteristično ili je nešto treće po srijedi? Jer znam, sad jednako tako nastavljate zapravo taj research po Latinskoj Americi, čini mi se, vraćate se na ono gdje ste zapravo došli sa nekim ranim projektima. Pa meni se čini da je zapravo za ovaj projekt, pogotovo zato kao što je već Ana spomenula, da je ishodište uopće čitavo na neki način tematiziranje svega što se dešavalo u arapskom svijetu u recentnim godinama, upravo pitanje zajedništva. I mislim da je to i nešto što određuje, ajmo reći, neku početnu točku naših putovanja. Možda samo da još dodam jednu malu informaciju da ovaj dugačak naslov koji si spomenuo, pa ga neću ponovo spominjati, je iz knjige... 10.000 i 100.000 smicalica i podvala. Tako je, iz knjige Prezreni na svijetu, ovog revolucionara i psihoanalitičara Franca Fanona, koji jako puno zapravo piše o procesu dekolonizacije, zanima ga na koji način se dekolonizacija može dešavati bez nasilja ili na koju ulogu nasilje ima u tome. I općenito jedna stvar koja nam je bila jako bitna, a mislim da je ona važna i za ovo pitanje koje si postavio o komunikaciji, istraživanju, putovanjima, je pitanje nekakvog našeg sudjelovanja u svim tim procesima i zapravo pitanje srednje klase. I toga gdje je zapravo taj revolucionarni subjekt, tko su ti koji će iznijeti neke promjene i kako će se zapravo te promjene desiti. I mislim da kad putujemo, da na neki način uvijek pokušavamo vidjeti koje su nam negdje zajedničke teme. Mi smo prvenstveno nekako se trudile da naša istraživanja budu usmjerena u onom dijelu svijeta koji mislim da nam je negdje po nekom automatizmu, ajmo reći, manje dostupan. I zato što se radi o regijama koji nemaju tako nekakav moćni aparat, pa niti tržišta, niti velikih institucija iza sebe. Znači tu naravno mislim na neke zapadnjačke, dobro uhodane ono, sustave koji stvarno znaju raditi na promociji svojih umjetnika, ali ako želite nešto saznati o umjetnicima s Bliskog istoka ili centralne Azije, svakako je potreba neka druga vrsta truda. Ali mislim da je tako i za Hrvatsku. Da, dakle, potpuno, tamo sam to htio reći u stvari, da je to opet neka autoreferentna pozicija. Tako. To je nešto od čega ste same u stvari kretale kada ste počinjeli sa svojim radom. I mislim da onda tu stvarno se nastavljamo na to, kao što si rekao, da nekako stvarno pokušavamo vidjeti kako neke teme, neki problemi koji nas zanimaju funkcioniraju u tim regijama. I tu stvarno krenčujemo naravno i od pozicije suvremene umjetnosti, od uvjeta produkcije, od naravno vrlo često turbulentnih veza sa recentnom povješću, problema sa susjedima, problema sa nekim ono usmjerenjem kako se uopće društveno-politički sustav u pojedinim tim zemljama razvija i tako dalje. I ono što mislim da je važno istaknuti je da je tu isto stvarno, već smo na početku govorili o tome, to je neko pitanje
solidarnosti, dijeljenja i suradnje jako važno, jer zapravo smo stvarno imali, ono, moramo priznati, samo jako dobre iskustva. O načinu na tome kako su kolege zapravo spremni dijeliti znanje, pomoći. To se stvarno desi neka, ono, jako, baš ono, ozbiljna velikodušnost, rekla bi. I mislim da je to onako jedan dio ove našeg posla koji nam je jako važan i jako nam je važno da onda pokušamo kroz program Galerije Nova koju smo spominjali nešto i vratiti toj velikodušnosti i nastaviti zapravo taj dijalog, tu komunikaciju, pozvati neke od tih ljudi da dođu k nama. Tako da nas je to stvarno jedan proces koji nekad u nekim situacijama intenzivni, nekad malo zamre, ali to jesu ono nekakva razmjena koja nam se čini da je jako važna za sve što pokušavamo raditi i za zapravo ovaj neki društveni politički kontekst o kojima pokušavamo zajedno govoriti. Kad ste spomenuli meeting points i cijelu bit festivala kao točku susreta, to je nešto što zapravo podsjeća i na samu Galeriju Nova i nekako kad pokušavamo definirati što to je u kontekstu vašeg rada, to je neka točka u kojoj se sreću internacionalna i lokalna scena i u kojoj se sreću ti veliki projekti koje radite i neke lokalne inačice, manje izložbe, diskusije ili serije predavanja i tako dalje. Ali zapravo baš me zanima kako biste definirali neku ravnotežu između potrebe za lokalnom utemeljenošću i lokalnom vidljivošću i lokalnim značajem, naravno ovdje u Zagrebu, i s druge strane za tom internacionalnim djelovanjem, baš na primjeru galerije i načina njenog rada. Tri pitanja iz našeg imena, iz naše prve izložbe, što, kako i za koga, nisu slučajno ovdje, stvarno su nam cijelih ovih 15 godina inspiracija, izazov, i jednako tako kada smo počeli osmišljavati program Galerije Nova, koji se naravno od 2003. do danas mijenjao, modificirao, uvijek smo išli u pravcu za tim što je potrebno sceni i što je potrebno nama. U početku tako smo zapravo usmjerili se na rad sa najmlađom generacijom umjetnika u trenutku kada njihova zastupljenost produkcije umjetnosti nije bila dovoljno zastupljena na lokalnoj sceni. Što se tiče nekog omjera naših međunarodnih projekata i programa galerije, neki osnovni stav je zapravo da galerijski prostor, osim kao mjesto susreta, koristimo i kao neko istraživanje u vremenu. Na način da gotovo svaki od naših velikih suradničkih projekata, ne samo međunarodno usmjeren, nego jednako tako lokalno, poput Zagreb kulturni kapital 3000-te, poput primjerice političke prakse jugoslavenske umjetnosti, na neki način odvijale su se u vremenu. I ono što nam je zanimljivo kada radimo na međunarodnom nivou, da dio tih materijalnih resursa, jednako tako nekog znanja i materijale koje smo sakupili, podijelimo sa zagrebačkom publikom. Za nas je to izvrsna prilika također da ljude pozovemo u Zagreb, da pokušamo napraviti neki dijalog sa lokalnom scenom i da na neki način, radeći na tim projektima na međunarodnoj razini, dajemo isto sebi vremena za neki eksperiment, možda za neko novo propitivanje, kako se zapravo, možda neki rizik, ponekad i vrlo rijetko može čovjek dopustiti radeći, na primjer, neku veliku izložbu. I za malo odmora možda. Koga malo manje. Nekako sam naučio kroz godine u stvari da skoro svaki vaš projekt je jedna vrsta statementa, i ono što je karakteristično, mislim da je Ivana to spomenula u uvodnom prilogu, je da pokušavate otvoriti diskusiju ne samo na razini rasprave o umjetnosti, nego i rasprave o društvu u kojem živimo. Pa sad recimo jedan od ovih aktualnih projekata se bavi usponom fašizma, odnosno usponom tih novih nacionalističkih stranaka i organizacija po Europi. I sam vaš početak je u stvari bio jedna vrsta vrlo jakog statementa koji je sasvim sigurno u svoje vrijeme bio dosta provokativan. Riječ je o ovoj eponimskoj izložbi Što, kako i za koga, koja je bila podnaslovljena povodom 152. godišnjice komunističkog manifesta, a zapravo i povodom reizdanja, prvog hrvatskog reizdanja komunističkog manifesta, koje je, mislim, Argzin bio izdao, ako se ne varam. Baš me zanimaju vaše polazište u tom trenutku, kako je nastala ta izložba, unutar kojih okolnosti, i što ste kao iskustvo povukli kasnije iz nje.
Svijet neće postati bolji sam od sebe je jako lijepi citat marksističkog povjesničara Erika Hobsbauma i meni se nekako čini da onako sintetizira u sebi puno toga što vrlo često bude neka naša početna točka za projekte. Znači, mi se zapravo bavimo kulturom možda zato što nema baš političkog prostora u kojem bi se bavili, ili da to sad kažem za sebe, da ne bude samo za kolektiv, nema stranke koja bi bila dovoljno lijevo da bi joj se pridružili. Tako da stvarno uvijek krećemo od nekog pokušaja i uvjerenja da kultura može intervenirati u društveno-politički zapravo kontekst. I tako da je na neki način diskusija o tome, kao što je već Ana rekla, da ponovo pitamo što, kako i za koga i što je to u nekakvom socijalnom smislu što se u određenom trenutku stavlja ispod tepiha, je ono od kuda kreće naša motivacija. I zapravo krajem 90-ih, nacionalističkih, šovinističkih 90-ih, koje su stvarno bile i ksenofobne i napravo njegovale jednu kompletnu amneziju oko svih vrijednosti koje su bile povezane ili uz komunizam ili uz socijalistički sustav, nama se činilo jako važno da imamo pravo ponovo pogledati komunistički manifest i dati mu neko drugo čitanje. I stvarno, tu smo imali onu podršku i Arkzina u tom trenutku, stvarno vrlo aktivnog HDLU-a kojeg je vodila na izvrstan način Nevena Tudor i novo osnovanog multimedijalnog instituta. I u toj nekoj sinergiji smo probali napraviti projekt koji smo mi u tom trenutku u Zagrebu, koji je bio ono apsolutno znači izoliran, željeli vidjeti. Znači, međunarodan projekt, društveno odgovoran projekt, projekt koji ima povjerenje u umjetnost kao prostor, koji ima stvarno ono mogućnost da nam da nekakvu ono platformu, da razgovaramo na drugačiji način, da zamislimo ono drugčije društvo, drugčije sustave i da možemo ono razmijeniti nešto što nam zapravo stalno fali u ovoj nekakvoj aktualno političkoj realnosti koja nam se čini da je zapravo sve više depolitizirana. Tako da mislim da ova neka crvena nit kroz naš rad je zapravo pokušaj politizacije kulturnog rada. Ali opet, s druge strane, nije baš i pravilno potpuno generalizirati. Uz VHV se zapravo veže ta crta političke, kritičke, angažirane umjetnosti, ali paralelno jedan dio umjetnika koje ste bili prezentirali uopće nisu iz tog faha, da tako kažem. Recimo, ako se sjetimo radova Tine Gverović i Bena Kejna, nekih od njih barem, ili Marka Tadića, koji su gotovo intimistički, pogotovo kada se pokažu unutar neke izložbe sa radovima koje su na ovom nekom drugom polu. I zapravo me zanima kako pomirujete te dvije strane, jer niste isključive kao što bi neki možda htjeli reći. Pa radi se zapravo ovdje o nekoj vrsti kustoskog narativa i u tom smislu naš kustoski narativ, ono što zapravo želimo reći sa izložbom, određenim projektom, definitivno se tiče tog nekog pitanja koje se kao crvena nit provlači kroz sve projekte, a to je zapravo odnos estetske geste i političkog potencijala. I u tom smislu, bez obzira kada radimo i neku malu grupnu izložbu, možda od svega troje, četvero, ljudi, jako je važna ta dinamika, već je to bilo prisutno i u izložbi posvećenoj komunističkom manifestu, da izloženi radovi ne služe isključivo za ilustraciju neke kustoske ideje. Dakako, izložba uvijek nastaje u određenom suodnosu, tako da na neki način radovi koji se jednako tako bave nizom možda intimnih ili privatnih propitivanja, kada su prezentirani u nekom kontekstu, oni su jednako tako i u dijalogu sa kustoskim narativom, ali i sa okolnim radovima. Tako da pokušavamo zapravo negdje to pretvoriti kao neku vrstu razgovora. Kao neke, možemo reći, staviti neki zarez pa onda umetnuti jednu rečenicu. I mislim da i u projektima koji su imali izlazito jaku političku agendu, poput Istanbulskog bijenala, je bio velik broj radova koji su se bavili baš nekom vrstom poetike i zalagali se da uz ova pitanja politike neko pitanje percepcije je ključno. A širiti umjetničku imaginaciju na način da samo usko biraš radove koji ilustriraju tvoju temu je jednostavno krivi pristup.
Čini mi se da je isto važno istaknuti da na neki način mi pokušavamo naravno izgraditi izložbu kao neko temporalno iskustvo. I unutar njega ja mislim da je velika kvaliteta upravo to da se radovi nekad i opiru onome što smo mi kao kustosi postavili kao okvir. I da upravo to na neki način doprinosi tome da se to iskustvo stvarno usloji na jako puno načina. Znači da s jedne strane imaš neke radove koje će, ne znam, baš ono traže da o njima razmisliš ili da se naljutiš, neke radove koje čisto doživiš na nekoj tjelesnoj ili emocionalnoj razini. Tako da ja stvarno mislim da je ta nekakav ono sitni vez, ajmo reći, u kojima puno glasova dolazi zajedno i s jedne strane na neki način postoji neki ono sinkronicitet među njima, ali isto tako i svaki rad ima neki svoj prostor, neku svoju izjavu i neki svoj način komuniciranja, da je to nešto što uvijek pokušavamo ugraditi u sve izložbe. Jedan od vaših osnovnih interesa uz ovo o čemu smo pričali je i zapravo i povijest Hrvatske ili recimo umjetnosti u regiji, kako bi se to danas kao korektno reklo, druge polovice 20. stoljeća najviše. Vi ste realizirali i prvu, nakon dugo desetljeća, retrospektivu Vojina Bakića u Galeriji Nova, koja je bila jako malog formata, ali je problematizirala stvari i bacila svjetlo na neki način na njegov opus. A MSU sada upravo radi jednu veću retrospektivu. Sad možda na primjeru Bakića, možda bi bilo dobro ako bi mogli komentirati baš taj odnos prema povijesti. I s druge strane, kako biste vi vizuru voljeli istaknuti da se radi, kada bi radila jednu takvu veću retrospektivnu izložbu umjetnika kao što jeste Bakić? Odnosno, što očekujete od institucije da naprave na tu istu temu? Pa, kolegica Ivana Manca u uvodnom prilogu lijepo istaknula, hvala joj na tome, ovaj neki dio da mi uvijek jesmo zainteresirani za istraživanje i za eksperiment. S druge strane, mi ne ulazimo u neko područje i to nam se isto čini važno, da uvijek prokušamo govoriti o svojim produkcijskim uvjetima. Znači, nama je jasno da mi kao nekakav nezavisni kolektiv, kao mala galerija, ne možemo ulaziti u projekte s istim kapacitetom kao što radi velika institucija. I ja mislim da uvijek kada se nekako ulazimo u povijest, to je uvijek na neki način zato što nas zanima ponuditi neko novo čitanje. Naša istraživanja nisu besprekorna, mi nemamo milion fusnota i nemamo dovoljno arhive i nemamo zapravo, ajmo reći, dovoljno snage i vremena da tako nešto napravimo. Ali ono što se trudimo kada, znači, radimo neku izložbu koja uključuje neke povijesne radove ili neke povijesne materijale ili istražuje neke fenomene, je da nudimo, znači, ajmo reći, nekakvu novu perspektivu na njih. Da nas uvijek zanima šta iz njih možemo naučiti, na koji način možemo vidjeti neki njihov potencijal, često emancipatorski, ili neku vrijednost koja izmiče. I naravno, sad se malo tu ponavljam, ali uvijek nam se čini važno da pokušamo, znači, pogledati neki rad u nekom trenutku društvenom, povijesnom, političkom i vidjeti na koji način je on funkcionirao tada. I sad ovo je neka onako malo generalna kritika, ali čini mi se da se vrlo često dešava da kada dođe do nekog akademskog čitanja ili često institucionalnog čitanja, da zapravo teži nekoj vrsti neutralizacije. Znači, gledat ćemo, ne znam, Bakića kao vrhunskog kipara i pokazat ćemo njegov rad. Ali izvan društvenog i političkog. Da, naravno, ja još uvijek ništa ne znam o toj retrospektivi, pa ajmo se nadati da će nju nekako zanimati taj kontekst, ali u svakom slučaju ono što je nama, znači, bilo važno je kad smo razmišljali i radili u Bakiću, je bilo upravo to, na koji je način je on bio uklopljen u sustav, kako mu je izmicao, zašto je izabirao taj jezik i pokušali smo ga spasiti iz nečeg što nam se činilo da je nekakva često rupa u koju se njegov rad spada, a to je da ga stigli tretiralo kao režimskog kipara ili neko ko zapravo nije imao nikakve veze sa režimom, nego je to zapravo bio taj slobodan umjetnik koji se bori za apstrakciju. Nas je zanimalo da li možemo reći da postoji trenutak u kojem neko izabire socijalizam i komunizam i antifašizam kao svoje uvjerenje i smatra da je upravo univerzalni, apstraktni, modernistički jezik dobar jezik za iskazati neke emancipatorske vrijednosti u koje ima povjerenje. Evo, sve mi ću vam morati zaključiti. Ana, Sabina, puno vam hvala na gostovanju. Hvala na pozivu. To je bilo sve u večerašnjoj Tri kulturi. Gledajte nas već sutra u istom terminu. Thank you.